Draga djeco, ovaj video sponzorira Sveto pivo! Dragi slušatelji, nije nas bilo 6 mjeseci jer smo imali pametnijeg posla. Sada ga više nemamo i zato opet snimamo. Vi slušate True News Only. Miša Kovač hara po Zimbabveu. Tomislav Karamarko uvodi tuđmanizaciju. Svjetsko prvenstvo u roktanju u Banjevcima. Kardinal Bozanić inspirira mlade po Sjevernoj Koreji. Mate Mišo Kovač pozvan je u Afriku od strane države Zimbabve u sklopu njegove kandidature za predsjednika. Miša je održao već 7 koncerata, a namjerava ih održati još 25.000, jer to državljani Zimbabvea jako cijene. Evo i snimke sa jednog od Mišinih koncerata. Samo jednom ljubav pokuca na vrata, da ti drži snove i ljepotu, da ti stavi okove od zlata, jednom u životu. Točno prije godinu dana izdana je anketa koju su državljani Zimbabvea sa 80% glasova izglasali Mišu za najslušanijeg pjevača te države. Imali smo priliku gledati jedan prekrasan koncert. Gospodine Karamarko, recite nam nešto o vašem planu 5+. Govorili smo nešto o poljoprivredi, o industrializaciji, Windowsa deinstalaciji, znate kad vam se nakupi virusa na kompjuteru, tuđmanizaciji Marsa, glupog naroda pljačkalizaciji, mislim nećemo to mi raditi, to je SDP radio, ali mi ćemo to sad uvesti, znate. O tuđmanizaciji? Molim? Pa da, znate na Marsu sad ima vode pa je HDZ mislio napraviti tuđmanizaciju na Marsu, odnosno dignuti Tuđmanov spomenik. Spomenik bi izgledao kao scena iz Kralja Laova, Tuđman bi mene držao kao onaj majmun Simbu. Vi, gospodine Karamarko, niste normalni. Ovaj tjedan održalo se svjetsko prvenstvo u roktanju u selu Banjevci. Pogledajte 3 finalna kandidata. Nitko od ova 3 kandidata nije odnio titulu. Već je za najboljeg prasca proglašen naš bivši ministar Ivan Šuker. Kardinal Bozanić posjetio je Sjevernu Koreju i mladim ljudima po niskim cijenama prodavao sveto pivo. Za kraj pogledajte video koji su mladi iz Sjeverne Koreje Vidno pijani i drogirani otpjevali za Isusa Krista. Hvala vam na slušanju, dragi slušatelji, i doviđenja. doviđenja. Bravo djeco, idemo, još malo pa nestalo! I wanna be like Jesus Christ, like no one ever does. To live by Him is my real test, to please Him is my cause. I will travel across the land, preaching far and wide, to make the people Bravo djeco, po Isusu Kristu, još understand svetog that piva, Jesus ajmo! live inside. Jesus Christ, it's you and me. I know you're my destiny, Jesus Christ. Oh, you're my best friend. You'll never leave me till the end. Jesus Christ, our heart's so true. The Holy Spirit will pull me through. To je to, sveto Teach pivo, me jebeš sve and I'll živo! serve you, Jesus Christ.